U Nepalu je proglašena trodnevna žalost zbog pogibije više od 4300 ljudi u razornom potresu koji je prije 4 dana pogodio tu siromašnu zemlju podno Himalaje. Ozlijeđeno je više od 7500 ljudi, spasioci dalje traže preživjele. Ujedinjeni narodi procjenjuju da je ugroženo oko 8 milijuna ljudi. Bolnice su pretrpane, ljudi spavaju na otvorenom, nedostaje hrane, vode i lijekova, pa se humanitarne organizacije pripremaju za veliku operaciju pomoći. A na pomoć ugroženom stanovništvu pozvali su i Hrvatski crveni križ i Caritas. Naši volonteri u više su navrata pokazali kako žele, znaju i mogu pomoći. Hrvatska je opet solidarna. This is 9 Alpha 7 Golf Alpha. Radio vezom volonter Crvenog križa Tihomir Štrekelj prima poruke o situaciji u Nepalu. Nadomak ruke mu putna torba. 2010. pomagao je i unesrećenima na Haitiju. Sada čeka poziv da krene put Nepala. Što je sad ovog momenta recimo najpotrebitije tim ljudima? Voda. Da je to u pitanju su znači ti neki sanitetski, ono sanitarni sa naravno zdravstveni problemi koji nastaju oko toga, zbrinjavanje ljudi koji su pozlijeđeni. I Dragica Kopjar iz udruge Plavi Anđeo želi pomoći. U Nepalu je provela mjesec dana volontirajući u sirotištu. Poziva građane da pomognu. Čim sam čula da se dogodio potres, stvarno ono, u šoku, sam odmah tamo se javljala, uspostavila sam kontakt i djeca su iz sirotišta dobro i svi oni koji brinu. Visoko na Himalaji stotina alpinista još čekaju pomoć. Naši su dobro. HGSS spreman, područje poznaju, no novca za put nema. Treba se dogovoriti sa državom, a država opet sa Europom, da nas tamo naravno trebaju, prime i... A mi smo spremni svakog časa, ako treba, za pola sata poći. U akciju su krenule i brojne humanitarne organizacije. Otvorene su linije za pomoć djeci Nepala. Ugroženo ih je, procjenjuje se, gotovo milijun. UNICEF poziva na doniranje za pakete pomoći. Ovdje je zapravo paket osnovnih lijekova, zavoja, naravno rukavica, ali i vrlo jednostavnih pripravaka kao što su ove oralne rehidracijske soli koje pomažu dakle i djeci i odraslima u slučaju dijareje, što je jedan od najčešćih problema uslijed nedostatka pitke vode. Svaki poziv i uplata dobro dođu. Na donatorskom telefonu Crvenog križa jučer je prikupljeno oko 47.000 kuna s PDV-om. Pozivam i ovaj put da još jednom pokažu tu svoju suosjećajnost i da podignu telefon, jer je to u ovom trenutku najbolji način kako da pomognu stradalom stanovništvu. Stradalima je svaka donacija dragocjena. UN procjenjuje ugroženo je oko 8 milijuna ljudi.